Jeste li sigurni da ste baš sve već vidjeli u Istri? To sam ja mislila, ali eto, taj Oprtalj mi je ostao nekako uvijek van svih glavnih prometnica, to jest van ruke. Tako da smo ovo ljeto odlučili posjetiti i ovaj mali, pitoreskni gradić u Istri. Prekrasna kulisa za fotkanje i onako romantičan zalazak sunca i ovaj golden hour dočekali smo upravo ovdje u Oprtlju. Ako dođete sa strane Buja, onda će vas dočekati na ulazu i ovaj prekrasan drvored Čempresa koji posjeća na Toskanu. A ovo je naša hrvatska Toskana.